Dobrodošli u Ivaninu kuću bajke. Mjesto gdje je Ivana Brlić-Mažuranić domaćica, a likovi iz njezinih priča domaćini svim bajkama i bajkopiscima svijeta. Čarobna šuma je ulaz u svijet Ivane Brlić-Mažuranić, svijet u kojem stabla pripovedaju priče iz Ivaninih dijela i zgode iz njezina života, ali i mjesto gdje se uz pomoć vrijednih ruku i mudrih glavica može složiti prava bajka. Začarani hodnici dvorca pravo su mjesto za istraživanje bajki. Što je to bajka? Tko bajke piše, zapisuje i pripoveda, te što se sve u bajkama događa, ovdje možete otkriti. Ognjište je najtopliji dio kuće u kojem se bajke iz različitih europskih zemalja mogu poslušati, a bajkovita biblioteka nudi brojne knjige bajki i knjige o bajkama. Ovdje posebnu pažnju posvećujemo skupljanju dragocjenih prvih izdanja bajki. Tajanstvena odaja smještana je u središtu začaranog dvorca u kojemu se mogu pogledati 3 edukativna animirana filma i zaigrati interaktivna igra. U tajnoj špilji nalazi se čarobno zrcalo koje otkriva unutarnju čudesnu sliku onoga tko se u njemu ogleda, ali samo ako ga jako pažljivo slušamo možemo dobiti svoju čarobnu moć. Dobro, a sad pažljivo slušaj. Pred tobom je čarobno zrcalo. I ako pratiš moje upute, otkrićemo što to čudesno skrivaš u sebi. A kamo stube vode? U najvišu kulu dvorca, u kreativnu sobu. Osim što ovdje održavamo kreativne i edukativne radionice za djecu i odrasle, održavamo i druge prigodne aktivnosti. U okviru Noći muzeja 2021. a pod ovogodišnjom temom Zadaće muzeja u uvjetima krize, i mi se pridružujemo ovoj manifestaciji u organizaciji Hrvatskog muzejskog društva s predstavljanjem muzejskog sadržaja, baze bajki. Baza bajki je zbog svoje dostupnosti prirode pogodna i u kriznim uvjetima kakvi su nas našli tijekom prošle i u ovoj godini. Iako fizički kontakt još uvijek nije poželjan, naša baza bajki nudi pregršt sadržaja za istraživanje iz vlastita doma. Uz to, same bajke daju i nadu o sretnom završetku kojem težimo u ovakvim kriznim situacijama. Pa krenimo u istraživanje baze bajki.
Budući da je Ministarstvo kulture i medija 2021. godinu u Republici Hrvatskoj proglasilo godinom čitanja, u Ivaninoj kući bajke planiramo brojne programe kojima će se još više promovirati upravo čitanje. Baza bajki tu će imati posebno važnu ulogu. U prvim danima ove godine već smo u bazu bajki dodali Ivaninu zbirku Basne i bajke objavljenu 1943. godine, a u nadolazećim mjesecima možete očekivati još pregršt naslova kako na hrvatskom, tako i na nekim stranim jezicima. Iako se nadamo da će godina pred nama donijeti i normalizaciju stanja i što manje kriznih situacija, baza bajki ostaje projekt dostupan zajednici. Stoga vas pozivamo da istražite njezin sadržaj, ali i da pratite mnoštvo sadržaja i aktivnosti koje smo pripremili za vas.